3 datuma uspjeli smo spojiti u jednu priču i nema li ljepšeg načina nego predstaviti jednu knjigu, u ovom slučaju jedan priručnik koji se zove Šumske ideje ispod pokrivača od lišća. Ovom prilikom u ovoj našoj virtualnoj dvorani knjižnice, kako nam epidemiološke mjere ne dozvoljavaju druženje uživo, ugostili smo autorice, odnosno Irenu Brajković, psihologinju, i Sanju Krizman, socijalnu pedagoginju iz dječjeg vrtića Mali svijet, koje su prevele i oblikovale ovaj priručnik na hrvatskom jeziku, te ravnateljicu dječjeg vrtića Mali svijet, Sanju Subotić. Dobar dan svima. Dobar dan. Dobro nam došle. Vrtić u šumi, šumski vrtići, vrtići u prirodi, to je sad neki novi koncept koji je krenuo. Vjerujemo da su i roditelji i djeca, ali i odgajatelji jako zadovoljni s time. Pa evo, Sanja, kad ste započeli s radom skupina u kojima se provodi vrtić u prirodi? 2017. godine pojavila se ideja koju su potakli entuzijastični stručni suradnici u komunikaciji sa odgajateljima koji su isto iskazali interes, jer se nekako uz ovu informatizaciju i sve više sjedilačkog načina života i temu koja se stalno provlači već neko vrijeme po medijima, htjeli smo se nekako malo dublje u tu priču zaputiti i krenuti s djecom oblikovati zdrave načine života i odnos prema prirodi još od vrtićkog doba. Startali smo najprije sa pilot projektom u stalnoj komunikaciji i uz podršku i u edukaciju koju smo prolazili u Sloveniji. Onda smo izorganizirali da nam dođu iz Slovenije održati ovdje edukaciju, gdje smo napravili edukaciju na razini županije. Bili su i odgojitelji i stručni suradnici iz drugih vrtića iz Istre. I onda smo nekako išli korak po korak i do 2019. došli do toga da nam je ministarstvo verificiralo program za provođenje u vrtiću pod nazivom Vrtić u prirodi, koji se bazira na tim nekim idejama šumske pedagogije prenesenima u vrtić i prenesenima u aktivnosti koje se mogu provoditi u vrtiću. Počeli smo sa 5 skupina, sada smo došli do 9, tako da se vidi nekakav napredak i podizanje stanja svijesti. A što se tiče roditelja, što se isto pitala Iva, tu smo dobili isto veliku podršku. Roditelji su zadovoljni, prilagodili su se svemu što smo trebali prilagoditi u vrtiću, od toga da su trebali donijeti djeci kabanice, da su trebali donijeti čizmice, da su donosili još nekakvu drugu možda robu koja je bila važna da bi se djeca mogla u različitim vremenskim prilikama baviti aktivnostima koji su provođene unutar ovog projekta. Evo, baš je lijepo čuti u stvari, pogotovo ovako u gradovima gdje svjedočimo sve češće da djeca nemaju prilike često boraviti u prirodi, ne koliko zbog volje i želje roditelja, nego i zbog vremena, zbog ovog života u kojem jurimo i žurimo non stop negdje, tako da evo sve pohvale ovom projektu. Krenimo malo i na same šumske ideje ispod pokrivača od lišća. Kako je nastala ideja za izradu ovog priručnika? To je didaktičko sredstvo za rad, ako se ne varam, i u stvari to je realizacija također i suradnje sa Institutom za koznu pedagogiku iz Slovenije. Tako je, kao što je Sanja ravnateljica rekla, želeći što više upoznati sa tom šumskom pedagogijom i načelima šumske pedagogije, koji su nositelji prvenstveno diplomirani inženjeri šumarstva, najbliža zemlja koja nam je to omogućila bila je Slovenija. Oni su po tome jaki i poznati su, imaju mrežu šumskih vrtića i škola i mi smo se povezali, reći ću, na hrvatskom sa tim Institutom za šumsku pedagogiju, na Salinu Žilek, gdje smo u više navrata išli na edukacije koje su prije ove COVID pandemije bile održavane uživo.
osim stručnih suradnika išli su odgajatelji i kroz taj njihov institut izašlo je mnogo priručnika za rad s djecom na području šumske pedagogije na slovenskom jeziku, kao i nekih didaktičkih sredstava. Jedno od tih didaktičkih sredstva koje su nama bile jako zanimljive su ove kartice, o kojima će malo više Sanja Križman, jer smo cijelo vrijeme promišljali na koji način staviti dijete u središte istraživačkog procesa i stvaranja tog suodnosa između djeteta i prirode i razvijanja ekološke svijesti, a da to bude poticajno, da se potiče njegov razvoj na svim područjima i te kartice su bile jedna jako dobra stvar. U vrijeme COVID-a nekako se naš posao promijenio na način da smo trebali biti više zatvoreni kancelarije, pa smo Sanja Križman i ja došli do te ideje kad već nešto radimo, napraviti jedan korak dalje i da omogućimo i našim odgajateljima da te kartice budu dostupne na hrvatskom jeziku. Da, i ono što je isto možda bitno spomenuti, da osim Irene i mene pomoć smo imale i sa strane. Znači, inače surađujemo već dugi niz godina sa Irenom Mišković iz Šumarije Pula. Ona je inženjerka šumarstva i ona nam je pomogla u principu, osim što smo prevele taj priručnik, imale smo ideju i to smo i ostvarile, da proširimo isto tako područje vezano za naše podneblje, znači za naše priobalje i obalu, obzirom da živimo u takvim klimatskim uvjetima i bilo nam je važno da ponudimo i nekakav sadržaj koji će biti i za našu djecu ovdje uz obalu prilagođen. Tako da u principu, osim što smo se uhvatile toga da prevodimo najviše i zbog toga što nam je slovenski jezik znan, jer smo ovdje studirale u Sloveniji i tamo završile fakultete, znači malo smo i proširile taj priručnik i nadodale područja koja su korisna u radu, evo nama pogotovo ovdje u Istri, možda i za dio Dalmacije, Kvarnera, gdje je znači to područje vezano uz more, vjetrove i slično. Irena i Sanja, vi ste prevele i dodale taj svoj dio. Tko je izdavač ovog priručnika na hrvatskom jeziku? Izdavač ovog priručnika na hrvatskom jeziku je Institut za šumsku pedagogiju, koji inače izrađuje ta sredstva i priručnik kao takav je izdan u veljači ove godine, a nas dvije smo to odradile volonterski, jednostavno iz razloga da nešto bude dostupno na hrvatskom tržištu, a primjereno je poticanju šumske pedagogije u radu s djecom predškolske i rane školske dobi. Priručnik je namijenjen odgajateljima, roditeljima, stručnim suradnicima. Priručnik je prvenstveno namijenjen djeci, znači njime se koriste djeca uz pomoć odgajatelja, učitelja razredne nastave, svakako i roditelja. On sadrži neke inspirativne ideje koje roditelji, odnosno odrasle osobe koje rade s djecom, mogu koristiti izlaskom vani u prirodu, ovisno o tome koje godišnje doba, što vam možemo napisati kroz par kartica i prikazati. Da ja podignem, recimo, PDF, može? Da. Ovaj vaš priručnik, što sadrži on točno i na koji način se u stvari koristi? Pa znači, priručnik sadrži 37 različitih ideja na A4 formatu, kao što se može vidjeti iz priloženog. Ovdje su pokrivena različita područja, znači što na razvoju verbalizacije, znači spoznajnog područja, isto tako upoznavanje i početnih matematičkih pojmova, razvoj motorike je zastupljen, te likovnog stvaralaštva. Kao što vidite, znači različite su kartice sa različitim uputama i isto tako zastupljena su sva 4 godišnje doba, tako da se može i ovisno o godišnjem dobu prilagoditi kartica i koristiti je u te svrhe.
Priručnik gdje se može nabaviti, kako, kontaktira se vas ili je u slobodnoj prodaji? Priručnik se može nabaviti preko Instituta za šumsku pedagogiju, znači ide se na njihovu stranicu i oni su ti koji ga prodaju i distribuiraju. Koliki je interes ovako sad, odmah u početku, koliki bi interes, da ste li zadovoljni sa zanimanjem za nabavku ovog priručnika? Mislim da je ovo sad neka ekskluziva koju Gradska knjižnica ima općenito i tek smo krenuli sa prezentacijom tog priručnika. Natalija iz instituta je nedavno objavila da je on u prodaji, pa kako sam vidjela zainteresiranih ima, ali evo to je tek u početcima za hrvatski jezik. U Sloveniji je taj primjerak već bio rasprodan. Odlično. I to je ovaj dio u stvari o moru, taj koji ste vi dodavali, koji je u stvari vaš autorski dio u potpunosti, znači nije prijevod, nego ste ga vi pisale. Da. Dakle, to je u stvari preporučujete i koliko vidimo ovako iz ovog što ste pokazali, je čak i u razrednoj nastavi se može koristiti, posebno u nastavi prirode i društva, pretpostavljam. Tako je, prirodne društva, možda ekologija, onaj tko provodi takve predmete isto može biti koristan. Različitim isto institutima koji se bave možda nekakvim sličnim stvarima, sličnim temama i rade razne radionice sa djecom, pogotovo u ljetnim mjesecima. Mislim da ovaj priručnik isto tako može biti od koristi. Evo, ću vam pokazati on je neki motorički dio kojim se potiče razvoj djece. Znači, kreativnost, stvaralaštvo, čitačke sposobnosti se razvijaju, predmatematičke, brojanje. Vi već koristite ovaj priručnik, pretpostavljam, u radu. Da. Evo, nadam se, kako bi sad ušli u ovaj naš digitalni žargon, pulski mališani iz dječjeg vrtića Mali svijet su oni beta testeri ovog dijela o moru, pretpostavljam. Istestirano je na njima. Tako da evo, nadam se da su i oni jako lijepo to prihvatili. Naravno da. Izradili. Evo vidimo, šareno je, veselo je, baš namijenjeno djeci u potpunosti. To nam je sve potrebno za uzeti sobom u prirodu, bonton, kako trebamo čuvati prirodu. Evo i tu je taj jedan, recimo, i motorički dio, kako se može odraditi poligon s djecom. Prirodni poligon. Na koji način možemo vježbati kao životinje i kretati se. I općenito neko istraživanje prirodnih procesa sa zadacima. Imate li još nešto za dodati, još nekoga spomenuti, nekog suradnika, neke... Pa možda samo bi još spomenuli da nam je lektorirala profesorica Blaženka Martinović sa fakulteta, obzirom da smo Irena i ja više praktičari i naše poznavanje slovenskog jezika, mislim, normalno je u redu, ali ipak vrijedilo je i lektorski dio odraditi, tako da ona nam je pomogla u lektoriranju ovog priručnika. Svakako je važno i mislim da nije moguće toliko dovoljno reći koliko su kolegice Irena i Sanja iz neke intrinzične motivacije i za to da se kod nas ovaj program provodi što kvalitetnije i prije nego što se dogodio ovaj priručnik izrađivale različite poticaje. Ona osoba koju svakako još dodatno trebamo spomenuti je naš kineziolog Marko Čakan,
koji sad evo nije s nama i nije studirao u Sloveniji pa nije prevodio ovaj priručnik, ali on se svakako jako uključuje u rad kolegica i unosi ovaj kineziološki dio u pripremanje različitih aktivnosti za vrtiće u prirodi, tako da to što cjelovitije složimo u nekakav, ajmo reći, stil života koji će djeca ovdje primiti u vrtiću od nas i onda ga prenositi nekako dalje. Pa možda ga i zaborave po putu kroz tinejdžerske godine, a onda mu se vrate kasnije, kad možda budu imali svoju djecu. U svakom slučaju, taj povratak će biti lakši ako su već negdje postojale te zasade zdravog stila života u manjim godinama. Evo, hvala vam još jednom što ste gošće ove naše matineje u noći knjige. Nadam se da ćemo uskoro se moći družiti uživo, da ćete nam sa svojim skupinama doći u posjet. Imamo mi jedan park u knjižnici koji je sa krovom, pa evo malo da i pročitamo malo neke priče o prirodi zajedno. Hvala vam.